Evo, zahvaljujem se što ste došli na tiskovnu konferenciju zajedničke liste Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke, umirovljenika i nezavisne kandidatkinje gospođe Sanje Sertić. Ovo današnju tiskovnu smo sazvali upravo ponukani događanjima na zadnjoj sjednici, to je posljednja sjednica Gradskog vijeća grada Jastrebarskog, pa isto tako i novinskih napisa u nacionalnim medijima koji su bili u proteklih par dana vezano za sam grad Jastrebarskog. Upravo sve one tvrdnje koje smo iznašali u proteklom razdoblju da je grad Jastrebarsko šampion u trošenju novaca, što je i naslov na nacionalnom dnevnom listu, gdje govori se da grad Jastrebarsko, odnosno sadašnji gradonačelnik gospodin Novosel, je za više od 1.300.000 kuna povećao sredstva samo za plaće u mandatu od 4 godine. Što grad Jastrebarsko svrstava u prvih 10 gradova po povećanju plaće zaposlenosti u gradskoj upravi na području Republike Hrvatske. To je ono na što smo ukazivali, da taj glomazan aparat nije svrsishodan i jasno nije usmjeren ka gospodarskom razvoju grada Jastrebarskog. Nadalje, upravo vjerujemo iz tih činjenica, u gradu Jastrebarskoj je bilo organizirano niz tribina vezano za legalizaciju bespravne gradnje. To nisu tribine što se željelo prikazati način kako će se pomoći građanima grada Jastrebarskog da izvrše tu legalizaciju, nego su to bile tribine da se građanima grada Jastrebarskog objasni na koji način će ova vlada Republike Hrvatske na čelu s SDP-om, pa tako i u našem gradu, vodstvo pod gospodinom Novosel, uzeti novac iz džepova građanina Republike Hrvatske i u našem slučaju stanovnika grada Jastrebarskog. Mi smo i ranije na našim tiskovnim konferencijama govorili o toj problematici i iznosili konkretno što i kako želimo i na koji način mislimo kada preuzmemo vlast 19. svibnja olakšati svim građanima grada Jastrebarsko legalizaciju te bespravne gradnje. Nije to ništa novo i nije to ono što gospodin Novosel je iskazao na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća, da su to populističke mjere. Nisu populističke jer nešto slično su učinili i drugi gradovi, kako na području Zagrebačke županije, tako na području cijele Hrvatske, osim grada Jastrebarskog. Jer očito ta sredstva kao izvanredan prihod proračuna grada su potrebna da se zakrpaju sve one rupe koje je gospodin Novosel učinio, pa upravo na tragu i ovih naslova u nacionalnim medijima o rastrošnosti samog gradskog aparata. Mi smo predložili i predlažemo i dalje, i nakon 19. svibnja ćemo to staviti u funkciju, da pod broj 1, svim građanima, svim stanovnicima koji žive na području grada Jastrebarsko, koji su ispod, i to ponavljamo, prosjeka primanja u Republici Hrvatskoj, što danas iznosi 5.326 kuna, da naknada za komunalni doprinos u legalizaciji iznosi 0 kuna. Isto tako smo izradili skalu prema visini prihoda da se oslobode građani grada Jastrebarsko dijela plaćanja tog doprinosa koji je od nadležnosti gradske uprave. A ne što su oni učinili da konsenzusom od dječjeg doplataka koji primaju, a taj iznos iznosi 1.633 kune, pa dajem svim građanima na volju da shvate ko će primati tu olakšicu što sadašnje gradsko vodstvo nudi. Mislim da jako malo ljudi na području našeg grada. Upravo smo isto tako rekli da sve što se tiče objekata
koji su u svrhu izgrađeni bili poljoprivrede, da će trebamo osloboditi plaćanja upravo tog dijela koji je od nadležnosti grada Jastrebarskog, a ne što je predložio gospodin Novosel, da upravo oni ljudi koji su registrirani za poljoprivrednu djelatnost putem OPG-a, obrta ili poduzeća, da oni trebaju platiti 15 kuna po kubnom metru, a ostali će imati određene beneficije, ali ne oslobođenje. Nije dovoljno osloboditi kokošinjac ili svinjac od plaćanja tog nameta koje nam je ova Vlada Republike Hrvatske nametnula. Jer mi trebamo izaći u susret svim našim građanima. Isto tako smo već iznosili da svi oni objekti koji su u funkciji gospodarstva, u razvoju gospodarstva, da trebaju biti oslobođeni od plaćanja komunalnog doprinosa u gradu Jastrebarskom. Na taj način izlazimo u susret svakom građaninu našega grada, na taj način olakšavamo svim našim građanima taj teret koji je nametnula ova Vlada na čelu sa SDP-om. Nadalje, što se tiče legalizacije bespravne gradnje, također smo već iskazali, a upravo gospodin Novosel nije želio to prihvatiti kao vršitelj dužnosti gradonačelnika, da svi objekti u društvenoj namjeni, to se podrazumijeva objekti dobrovoljnih vatrogasnih društava, sportskih objekata i sve ono koje se koristi u društvene svrhe, da grad Jastrebarsko u potpunosti mora i hoće nakon 19. svibnja, kada pobjedimo na lokalnim izborima, preuzeti obavezu kompletne legalizacije tih objekata, da društva koja su aktivna na području našeg grada ne nosi nikoji teret, jer upravo ta društva su nosioci što kulturne, športske i vatrogasne aktivnosti i namijenjeni su svim građanima grada Jastrebarskog. To je ona razlika i briga o našim stanovnicima koju mi želimo iskazati i briga sadašnjeg gradskog vodstva kojem je očito više stalo do toga da sebi u zadnjim trenucima svoje vladavine pokrpaju proračun koji su raskosno trošili. Isto tako, na prošloj sjednici gradskog vijeća, nažalost, ponovno se objestinilo nešto što smo ranije govorili i ukazivali u glasu Jaske, da mjesni odbori ne smiju biti osnovani samo reda radi i nije slučajno da aktualni vršitelj dužnosti gradonačelnika Novosel iskazuje da će on, ako ostaju na vlasti nakon 19. svibnja, biti taj koji će ponovno, kao i do sada, tko bliže, tko draže, dobivati sredstva za funkcioniranje mjesnih odbora. To je nešto što je ovoj našoj koaliciji neprihvatljivo i to pokazuje jednu veliku nebrigu, naročito za sva okolna naselja samog grada Jastrebarskog, gdje je naš predlog, iznosit ćemo ga i sada ponovno i tijekom same izborne kampanje, da unaprijed iz gradskog proračuna, iz sredstva prireza koji postoje, trebaju biti osigurana sredstva za svaki mjesni odbor, za funkcioniranje svakog mjesnog odbora, za njihove osnovne potrebe. Jedino o čemu će biti potrebno razgovarati s gradskim vodstvom jest oko kapitalnih investicija. To je u okviru zakona Republike Hrvatske, jer upravo mjesni odbori dobivaju status pravne osobe. I nedopustivo je da si jedna osoba, ma ko da to bio, uzima pravo da će on odlučivati o životu, o smrti svih naših mjesnih odbora. To je ono što je nama neprihvatljivo i upravo nudimo suprotno tome, da oživimo taj mjesne odbore, da oživimo sva naselja i na taj način cjelokupno dižemo razvoj grada Jastrebarskog.